Također, radnici rudnika i termoelektrane Gacko jutro su prekinuli rad. Iz Gacka se javlja naš kolega Dubravko Curać. Jutros pred početak štrajka ovdje u rudniku i termoelektrani Gacko održana je vanredna sjednica između uprave elektroprivrede, sindikata i uprave rudnika i termoelektrane Gacko. Doneseni su određeni zaključci, a više o zaključcima reći nam predsjednik sindikata rudnika i termoelektrane Gacko Željko Tepavčević. Danas, kao što ste rekli, jutro su nastavljeni pregovori između uprave rudnika i termoelektrane Ugljevik, uprave elektroprivrede, sindikata Ugljevika, sindikata Gacka, uprave RiTE Gacka. Mi smo se usaglasili da se formira radna grupa koja će imati rok 20 dana, odnosno do 19.12. izaći sa prijedlogom rješenja. Sindikat je ostao pri svojim zahtjevima da to povećanje plata bude kroz povećanje cijene rada, kroz povećanje uslova rada i kroz povećanje koeficijenata. Već posle naše jutros vanredne sjednice uprava RiTE Gacko se i oglasila i danas su imenovali svoja 3 člana u radnu grupu. Sindikat je imenovao svojih 5 članova. Očekujemo u toku dana da i uprava elektroprivrede imenuje svoje predstavnike u tu radnu grupu. Isti takav radna grupa će biti formirana u Ugljeviku sa istim zadatkom. Obustave rada neće biti? Pa vidite, mi smo jutro se okupili na svojim radnim mjestima, kao što smo to i najavili. Pregovori su dali ovakav ishod kao što sam rekao. Mi nećemo vršiti obustave rada u ovome periodu ukoliko ta radna grupa počne s jutra odmah sa radom, jer to je bio jedan od naših zahtjeva, jer ovo pitanje moramo rješavati kako bi plate zaposlenima bile povećane od 1.1.2023. godine. Gospodine Tepavčić, hvala. Hvala i vama. Toliko iz Gacka. Studio.